Dragi gledatelji, dobar vam dan. Dobrodošli u briefing. Nasilje nad ženama, nažalost, opet je u Hrvatskoj aktualna tema. Ovih se dana mnogo govori o ubojstvu 20-godišnje osječke studentice Mihaele Berak, koje je počinio mladi policajac Marko Smažil, ali i o bivšem hrvatskom rukometnom reprezentativcu Denisu Buntiću, kojeg je supruga prijavila za teško obiteljsko nasilje u Ljubuškom u Bosni i Hercegovini, gdje je on brzo nakon što je priveden, pušten na slobodu. Pak, s druge strane, vlada je prihvatila jedan paket mjera za suzbijanje nasilja nad ženama i zaštitu prava djece, pa će tako vrlo vjerojatno uskoro u Hrvatskoj femicid, ubojstvo žene, biti prepoznat kao posebno kazneno djelo za koje je predviđena zatvorska kazna od najmanje 10 godina. O svemu tome danas u briefingu razgovaram s jednom od najistaknutijih hrvatskih feministica i aktivistica za ženska prava, to je gospođa Rada Borić. Gospođo Borić, dobar dan. Dobar dan, pozdrav gledateljicama i gledateljima. Spomenuo sam ova dva slučaja u Osijeku i u Ljubuško i u oba dva imam dojam da je sustav zakazao, odnosno da sustav na neki način štiti nasilnike. Evo, samo ću kratko podsjetiti da je u Osijeku policija svog pripadnika koji je ubio ženu prijavila za lakše kazneno djelo ubojstva iz nehaja, odnosno dovođenja života u opasnost opće opasnom radnjom, da bi kasnije državno odvjetništvo to prekvalificiralo u ubojstvo, jer se utvrdilo da je dvostruko lagao, da je prvo kazao da je djevojka sama počinila ubojstvo, nakon toga je rekao da je ubio čisteći pištolj, a ispostavilo se vrlo vjerojatno da je riječ o namjernom ubojstvu. Što nam to govori o hrvatskim institucijama? Moram reći da zabrinjava da upravo oni od kojih bi žene, žrtve, očekivale prvu pomoć, to jest prvu podršku, a to je sustav policije, da nažalost su oni, rekla bih, zakazali, ali vidimo i slučaj da žene su voljne vjerovati policiji, pa nedavno u slučaju silovanja u Osijeku žena se pohrabrila da prijavi čak dva policajca za silovanje istoj toj policiji. Znači, želja jeste građana i građanki da vjeruju sustavu. Međutim, sustav ne čini samo policija. Ovo su dva radikalna primjera kako policija ne bi trebala postupati. I Osijek, i ovo spomenuli ste, i slučaj u susjednoj zemlji. Nemoguće je da ćete pustiti da netko ko ima arsenal oružja kod kuće, veći možda nego sama ta policijska postaja, da ga pustite da se brani sa slobode i da imate kao neku mjeru koju ne možete kontrolirati neprilaska ženi. Dakle, fokus odjednom se izmjestio kako se štite nasilnici, a ne kako bi se trebali zaštititi žene. Osijek je također posebna priča. Bilo bi minimalno da je ministar Božinović rekao da će pogledati i vidjeti što će sa samom PU Osječko-baranjskom napraviti i da li tamo netko odgovara za propuste. On je rekao da propusta nije bilo, da su eto u suradnji policija i DORH došli do ove kvalifikacije. Vi ste rekli da je to tek bila treća kvalifikacija. Čak ova druga nije bilo ni ubojstvo na mah, nego samo to ugroza života. Dakle, sve je išlo nekako da se čini da se zataška. Na ruku da se zataška. A je li možda i bilo zataškano da nije došlo do tolikog medijskog pritiska možda? Pa evo, doista zahvaljujući s jedne strane 30 godina udruge upozoravaju na rodno uvjetovano nasilje i mediji također, i nadam se da negdje u toj dobroj, bar toj prvoj sinergiji, bar otkrijemo takve slučajeve. Ono što bih više voljela, da u sustavu svi surađuju, a to je od sustava socijalne skrbi gdje žene po prvi puta prijavljuju nasilje, pa onda policije, pa onda sudstva. Zamislite da mi možemo pretpostaviti kako će to biti na sudu. Evo, pročitala sam neki dan, u istome čak danu, je na Koprivničkom sudu čovjek koji je krivo parkirao je dobio kaznu od 1050 eura, a muškarac koji u jednome danu tri puta pretukao ženu je dobio kaznu od 600 eura. Dakle, i dalje se to samo tretiralo valjda kao remećenje javnog reda i mira. Dok znamo kako suci pronalaze olakotne okolnosti za nasilnike, znamo kako su definirali neki nasilje, je li, kao rukovanje. Znači, dok mi imamo propuste u cijelom nizu sustava, vratili bismo se i na početak, nama fali još uvijek
obrazovanje o tome što bi bilo nasilje i kako ga definiramo i zašto se bojimo definirati nasilje kao rodno uvjetovano, a oba ova primjera nam govore upravo to. Mogli su se ti femicidi, ovaj prvi femicid i inače femicidi koji se događaju, mogli su se spriječiti da je sustav bolje radio. Jer žene prije toga su prijavljivale nasilje, onda čekamo da se desi nešto tako radikalno, tako brutalno kao ubojstvo žena da onda reagiramo. Moram podsjetiti da je tu doista suodgovoran i premijer koji je evo napravio taj kopernikanski obrat pa je rekao da će uvesti opis femicida kao teškoga ubojstva žena od bliske osobe. Čak i pamtim datum kada je bila sjednica vlade 5. siječnja 21. godine, dakle gotovo prije 3 godine, da je rekao da nije potrebno na zahtjev opozicije, da nije potrebno mijenjati u kaznenom zakonu članak 87, da je vrlo dobar, da tamo postoji što je to zločin iz mržnje, a to doista jeste femicid, zločin iz mržnje prema ženama, da tamo postoji, osim da kako zločina iz mržnje vezano uz druge kategorije, da je i zločin iz mržnje i prema spolu. A zašto je važno po vašem mišljenju da femicid bude posebno kazneno djelo? Pa zato što je važno, upravo zato što je femicid predvidiv, što se moglo predvidjeti da će do toga doći i mogao se spriječiti. I sigurno nije isto ako smo do sada imali tako niske i kazne i kako su i kvalifikacije do jučer bile preniske i za silovanja. Vi ne možete, koje je također teški zločin protiv žena. I to će se promijeniti, ali vidjet ćemo kako će to zaživjeti u praksi. Ali bar da se možemo pozvati na neke zakonske osnove. Ne kažem da netko da je htio ovako kako je rekao premijer, mogao je suditi prema kaznenom zakonu, prema članku 87 o zločinu iz mržnje, ali mi ne znamo ni da drugi su zločini iz mržnje prema manjinama LGBT zajednici ikada suđeni na taj način. Ono što mislim da nije dobro, a to je da su ove promjene rasute po različitim zakonima i da ponovo ćemo vidjeti kakva će biti praksa. Ono što su tražile žene i ženskih udruga, jer mi imamo zakon od nasilja u obitelji. Žene su tražile da imamo poseban neki zakon o nasilju nad ženama, rodno uvjetovanome nasilju, jer nije nužno da u obitelji, ako je u zakon o obitelji, da imate, ne znam, seksualno uznemiravanje na poslu. Da, ali recimo jedan stručnjak baš za kazneno pravo, profesor na Zagrebačkom pravnom fakultetu, mi kaže zapravo da taj femicid u zakonu ima smisla prije svega na simboličkoj razini. Da će u praksi i dalje suci suditi kao i do sada. Je li to moguće? Pa to je žalosno, ali neka bar imamo ono što imamo kao definiciju, pa onda će se netko, na primjer obrana, moći pozvati na to. Ono što govorim, nama je doista loša praksa s jedne strane, jako loša, nesustavna, tako da ćete vi imati za takve teške zločine protiv žena, do jučer su bile besmislene presude. One nisu bile, kako u pravu to znaju reći, odvraćajuće. Ako vi znate da ćete za silovanje, ukoliko vas uhvate, ukoliko vas ne obrane, ukoliko ženu se ne stigmatizira dodatno na sudu oko, na primjer, njenog prethodnog seksualnog života, i ako se ne tvrdi da je eto ona izazvala to silovanje, onda ćete maksimalno dobiti 3 godine, pa ćete se onda, ne znam, dobro ponašati i izaći ćete za godinu dana van. Sad će ta kazna biti, znači, 3 do 8 godina umjesto 1 do 5. Tako za je. Temeljni oblik silovanja, odnosno 5 do 12, umjesto 3 do 10 za kvalificirani oblik silovanja. Dajte mi prvo, molim vas, objasnite koja je razlika između temeljnog i kvalificiranog oblika silovanja. Pa naime, imali smo prije što smo uspjeli izboriti da se makne. Prije u zakonu je bilo spolni čin bez pristanka i to je bila ova najniža kvalifikacija. Po sebi spolni čin bez pristanka je silovanje, ali su pravnici tumačili da je to onaj događaj, onaj čin u kome ja nisam bila svjesna, bila sam pijana ili drogirana, to jest nisam mogla reći ne. Dakle, pa se ipak to sada promijenilo, pa zato će ponovo imati neke razlike. Oblik. Tako je. Ono što smeta i prije bilo u zakonu, kako se definiralo, na primjer, vi imate i danas kada pogledate, neću reći gotovo pa isti slučaj
prekršajnih prijava protiv žena i muškaraca, zato što kad bi se dogodilo nasilje, onda bi dolazilo pod prekršaj remećenje javnog reda i mira, pa bismo oboje nas bili kažnjeni. Dakle, vi koji, sad uzimam simbolično, me tučete i ja koja vrištim, dakle, oboje bismo bili kažnjeni i onda imamo tu negdje tu vagu. Jel? Pa budući da je premijer sada oko ovog slučaja Barbarić, to jest njegov glasnogovornik, gospodin Bačić je rekao da treba izvagati jeli, tu odgovornosti, e pa možda ne bi trebalo na vagu stavljati ženske živote na način da vi nalazite uvijek olakotne okolnosti za zlostavljače. Oni su u prijašnjem životu bili jako dobri sugrađani, dobri očevi, oni su bili branitelji, oni su bili reprezentativci. Hoće li se nešto promijeniti i u tom samom procesu, tom postupku od prijave do presude. S obzirom da znamo da otprilike samo 5% svih slučajeva silovanja uopće bude prijavljeno, a od tih koji su prijavljeni, tek maksimalno 10% završi pravosudnom presudom. Dakle, problem nije u zakonima koliko u njihovoj provedbi, jel tako? I kao što ste rekli, pitanje hoće li se žene sutra ohrabriti i prijaviti ako znaju da proces dugo traje, ako znaju koja vrsta je kazni, ako znaju čemu će biti izložena ponovo retraumatizacija. Mi smo imali, i to je na sreću promijenjeno, da na primjer seksualno uznemiravanje vrijedi zastara ako nisam u 3 mjeseca u roku od kad se nešto dogodilo prijavila. Onaj koji poznaje što znači seksualno uznemiravanje ili silovanje, zna da ženama treba vrijeme da se ohrabre da to prijave, da promisle hoće li biti izložene dodatnom zlostavljanju institucija. Jer ono što vidimo da sve institucije rade na tome da se to zataška, da eto tako je to, čuli smo jeli bivšu ministricu, tako je to u obitelji, sama je tražila, pogotovo oko silovanja, da ne kažem i oko batina i ubojstava, do onih tipičnih, rekla bih, stereotipa oko muških i ženskih uloga, a rekla bih da u temelju svega stoji kontrola za moći. I onog trenutka kad žene odluče izaći iz lanca nasilja ili iz nasilja, e onda će taj zlostavljač reći, e pa nećeš ono, moja i ničija. Pa evo sad upravo i u ovom slučaju iz Bosne i Hercegovine, iz Ljubuškog, se pokazuje da mnogi u Hrvatskoj, pa čak jedan svećenik, pa jedna bivša članica HDZ-a i koje kakvi drugi ljudi, pokušavaju uporno tražiti opravdanja za nasilnika, a dio krivice svaliti na žrtvu. Što biste vi poručili takvim ljudima? Pa rekla bih da doista u središtu naše pažnje mora biti žrtva. Ne smije biti niti, rekla bih, ono što isto svjedočimo, pogotovo oko slučaja u Bosni, ali ne samo toga, obično kažu što nije ga ostavila, zašto nije prije otišla, zašto je to trpjela. Mi smo čuli da je ona rekla molim te, nemoj me, ne znam tuči, ja te volim. Mi ne možemo ulaziti u tuđe živote na način mi ne znamo zašto žene i koliko dugo ostaju u nasilju. Ali ima trenutak kada odluče da ne mogu jer je u pitanju njihov vlastiti život. Mi ne možemo reći da li su žene s nasilnikom ponekad iz ekonomskih razloga, ponekad će reći zbog djece, iako ta djeca, nažalost, to je kriva odluka, svjedoče tome nasilju. Dakle, mi ne možemo prosuđivati žene. Mi ih možemo podržati samo onda kada izađu, ali ne možemo, kao što vidimo, utjecaj u Hrvatskoj ima i crkva, da će netko reći, eto, žalim čovjeka koji je morao živjeti s takvom histeričnom ženom i sa takvom cmizdravicom. Znači, kakvu poruku on šalje iz svoje pastvi? Jasno. Međutim, to se dogodilo u Ljubuškom, to je Bosna i Hercegovina. Što mislite, na koji način bi tamo trebao sustav zaštititi tu ženu koja se boji za vlastiti život, ali može li Hrvatska uopće, hrvatske institucije s jedne strane, s druge strane nekakav nevladin sektor, mogu li išta napraviti da se pomogne toj ženi koja živi s druge strane granice? Pa ja mislim, bez obzira što su oni hrvatski državljani, bilo bi dobro da mi ostavimo da naravno njihovi pravosudni organi, ali sa pritiskom, vidjeli smo i nedavno kada se dogodilo prestrašno ubojstvo gdje se znalo tko je nasilnik, da su i udruge i pojedinci ustali u Bosni i Hercegovini protiv nasilja i da su se organizirali prosvjedni skupovi. I ja znam da će to odraditi kolegice i kolege i mediji, da će odraditi u Bosni i Hercegovini. Kao što ste vidjeli, ipak postoji, tužiteljstvo traži da ga se stavi u pritvor. Znači, već pritiskom javnosti se bar dogodio prvi korak da se ne može dogoditi da netko
ko ima toliko oružja da ga se pusti na slobodu. Nije ga, moglo ga se samo teretiti za imanje ilegalnog oružja i već da ga držiš u pritvoru, a ne da ga pustiš na cestu da možda može utjecati na buduće svjedoke i tako dalje. Ono što zabrinjava je ubojstvo, recimo u Osijeku, u mlade studentice, dogodilo se kasno navečer 21. rujna. 22. rujan je nacionalni dan borbe protiv nasilja u obitelji i odlazila sam zajedno sa kolegicama iz Povjerenstva za ravnopravnost spolova grada Zagreba staviti cvijeće i upaliti svijeću pred Zagrebački općinski građanski sud, gdje se dogodilo to prestrašno ubojstvo još 1999. godine. To ubojstvo je taj, rekla bih, eklatantni primjer što je to femicid. Jer je također bivši policajac je ubio ne samo svoju ženu. On je ubio i sutkinju, on je ubio i njenu advokatkinju, on je teško ranio zapisničarku. Znači, to je to. Ne, njegova žena nije smjela izaći ispod njegove kontrole. Ona se samo htjela rastati. Ona je samo htjela ne živjeti u nasilju. On je doista iz mržnje prema ženama, to je femicid, ubio i ove druge dvije žene, jer eto, kako su se udostojile nju podržati. Evo, i sad se javljaju neki, pa čak i neki stručnjaci, koji tvrde da je ubojstvo ubojstvo bez obzira kojeg je spola žrtva. Pa tako imamo i profesoricu obiteljskog prava s Pravnog fakulteta u Zagrebu, Dubravku Hrabar, koja postavlja pitanje vrijedi li život muškarca manje nego život žene. Što vi mislite o tome? Nijedan život ne vrijedi manje, ali nam nažalost gruba statistika pokazuje da ako u 20 godina imamo 400 žena ubijenih od nasilnika, da onda ipak bismo trebali promisliti vrijedi li više muški život nego ženski. Pa dakle, ostavljam da se procjeni vrijedi li, ako nam tako grube statistike pokazuju. Pa evo, to bi bio moj odgovor. Osobno mislim da svi životi jednako vrijede. Ne želim da u ovakvim slučajima zaboravimo da i dječji životi vrijede, pa se onda nasilje može perpetuirati. Ali mislim da nam činjenice pokazuje čiji životi vrijede manje. Kad taj zakon donese, hoće li onda u praksi, po vašem mišljenju, doista netko, muškarac koji je ubio ženu, a prema njoj je bio i nasilan prije toga, dobiti veću kaznu nego recimo muškarac koji je bio nasilan pa ubio drugog muškarca, ili žena koja je bila nasilna prema muškarcu i ubila ga? Ovako, naravno svaki slučaj je poseban slučaj za sebe, ali nije jednako kao što ste rekli ako se desi, ne znam, ubojstvo na mah, pa jedan muškarac ubije drugoga u nekoj svađi, u nekom lokalu, ili neki muškarac naruči, ne znam, ubojstvo pa vas se ubije kao što to radi mafija. To sigurno nije ista vrsta ubojstva kao ovdje gdje se vidi da je bilo prethodnog. Mi govorimo o prethodnom zlostavljanju u obitelji. Pa ako se desi da je žena ubila muškarca, također treba vidjeti da li je bilo prethodnog zlostavljanja i čijega prethodnog zlostavljanja, i možda će žena sigurno imati neke olakotne okolnosti ako je dugo trpjela nasilje, jer imamo vanjske statistike koje govore i činjenicu kada, na primjer, žene ubijaju muškarce. Najčešće nakon dugogodišnjeg nasilja, a? Tako da nije to tako jednostavno. I jednu temu koju nismo otvorili, a mi smo otvorile u gradu Zagrebu, temu nasilja nad osobama starije životne dobi, to su naravno i muškarci i žene, ali je zabrinjavajuća činjenica da prošle godine od 13 ubijenih žena, 6 su ubili sinovi. Dakle, starije žene, a? Ali činjenica da te žene će teže prijaviti nasilje dok ne eskalira do takvog brutalnog, do ubojstva, je zato što još ću prijaviti, još smo žene podržali da prijave partnere, muževe, bivše partnere. A kako će prijaviti vlastito dijete? Po broju ubijenih žena, Hrvatska je s obzirom na broj stanovnika pri samom vrhu u Evropskoj uniji. Treća u Evropskoj uniji, da. I dijelimo ponekad i slavno drugo mjesto. Ko je prvi? I kad nešto kažemo, isto najčešće se mijenjaju ti odnosi. Zna biti Francuska, znala je biti Španjolska, ali ono što najviše zabrinjava je upravo to kad netko kaže, pa šta, ubijeno je 13 žena. Pa zanima me, kakva su iskustva drugih zemalja koje su postrožile zakone, koje možda već imaju takve zakone da je femicid posebno kazneno djelo? Jesu li Španjolska, na primjer, jesu li neke zemlje uspjele na taj način smanjiti broj ubijenih žena?
Neke jesu, ali ne bih rekla da će i nama pomoći samo zakoni. Sigurno može biti odvraćajuće ako vi znate da nećete dobiti eventualno od 1 do 3 godine za silovanje, nego da ćete dobiti 10 do 15. Sigurno može biti odvraćajuće, ali mislim da moramo raditi na edukaciji od vrtića. Da moramo učiti o rodnim ulogama, da moramo učiti da nitko nema pravo kontrolirati život drugoga, da moramo biti nekako solidarniji, da moramo naučiti da je patrijarhat je i na štetu muškaraca, jer su se te rodne uloge tako promijenile da onda i muškarci su izgubili, rekla bih, nekako osjećaj da oni moraju biti glave obitelji, a ne moraju, sve se treba dijeliti. Dakle, dok ne počnemo od vrtića do edukacije sudaca, do edukacije ljudi koje rade u sustavu, da razumiju da je nasilje nedopustivo kako nad ženama, tako sigurno i nad muškarcima i nad djecom. Znači, vjerujete li da će ovaj paket mjera u neku ruku doista doprinijeti smanjenju nasilja? Moram vjerovati. Mislim, moram vjerovati, ali ako neće uz taj paket, dakle, postojati sva ova druga sinergija, pa i ovo da govorimo o tome, da se ne oglušujemo kao susjedi, da se to nas ne tiče ako čujemo da naš susjed zlostavlja svoju ženu ili svoju djecu. Dakle, dok ne postoji i svijest, a onda ćemo sigurno pratiti kako će se ti zakoni provoditi. Provedba je najvažnija ovdje. A vi godinama to sve skupa tražite i donošenje nacionalne strategije za suzbijanje svih oblika nasilja nad ženama. Što je s tim? To još uvijek niko ne spominje. Mi smo, nažalost, čekale 7 godina, onaj temeljni na koji se moramo pozvati uvijek svi, temeljni koji je trebao biti izglasan u Saboru, temeljnu nacionalnu politiku o ravnopravnosti spolova. 7 godina ju nismo imali. Ona više se ne zove nacionalna politika, zove se nacionalni plan. Vrlo je štura i više se ne mora izglasati i donijeti u Saboru, donosi ga samo vlada. To je na neki način degradacija toga. Vidjela sam i da kolegica Raspudić Sela, koja je trenutno predsjednica Saborskog povjerenstva za ravnopravnost spolova, čak predlaže u nekom prijedlogu ukidanja različitih saborskih odbora, pa evo predlaže da se ukine i odbor za ravnopravnost spolova. Ideja da žene s jedne strane će uvjetno dobiti poboljšanje nekih zakona, ali mi nemamo mehanizme više nikakve kontrole u Saboru, budući da nemamo nacionalnu politiku i budući ako se ukine i taj odbor, mi nemamo gdje više niti govoriti o nasilju. Da, ali vi niste ni u Saboru. Bili ste saborska zastupnica, sami ste odustali od te funkcije. Podsjetimo, imate li dojam da ste u Saboru da bi mogli nešto više po tom pitanju napraviti? Mislim da su moje kolegice u Saboru odlične. Dakle, ja sam bila samo godinu dana u Saboru i ako ništa drugo vezano uz ovu temu, napravila sam bar jednu malu stvar, a to, rekla bih, neću reći ružno, reći natjerala sam. Ali te 20. Sam tražila od predsjednika Sabora Jandrokovića, kad smo imale slobodne govore, mi smo se sve saborske zastupnice dogovorile iz oporbe, bez obzira na naše političke afilijacije, da ćemo taj dan govoriti o nasilju protiv žena. Ja sam zamolila da ustanemo minutom šutnje, da odamo počast svim ubijenim ženama u nasilju. To vaše kolegice, nažalost, ne rade. Jesu. One su i prošle i ove godine na samu govornicu su stavile cvijeće sa brojem ruža koliko je žena bilo ubijeno i govorile su taj dan sve o nasilju nad ženama. Dakle, mi ćemo odraditi kao žene ono što možemo. Inače, mislim da su u ovom trenutku u Saboru žene apsolutno odlične i mislim da je izuzetno važno da postoji i ta suradnja žena, jer, nažalost, jedina stvar koja ih sve tamo u Saboru ujedinjuje je to nasilje protiv svih žena. Da, zato što su pametne. Ali vidimo što gospođa Raspudić zapravo traži. Je? I ona je to u cijelom paketu, o besmislenim odborima, a odbori su upravo ta mjesta, naravno, kad bi radili kako treba, kad na odborima ne bi vladajući došli pa ostavili svoje da ili ne u kuticu i otišli ne bili na odboru, tako razumijevaju odbore. To ne znači ako tako razumijevaju odbore da treba odbore ukinuti. Odbore treba posnažiti. Imate li ideju da se nakon sljedećih izbora možda vratite u Sabor? Svakako ću biti, mislim da se neću vratiti u Sabor, imam dovoljno godina da bi možda mogla u neku svoju aktivističku mirovinu, dovoljno mi, ja sam sada predsjednica Zagrebačkog povjerenstva za ravnopravnost spolova i možemo u gradu pokazati da su promjene moguće, upravo sam bila na
na sastanku gdje će naše sklonište za žene Gradsko Duga dobiti na upravljanje u gradu nekoliko stanova u koje će žene nakon što izađu iz skloništa moći živjeti bez da plaćaju najam za te stanove, jer mislim da nije dovoljno dati ženama neki servis i onda ih pustiti kad izađu iz skloništa da što, vrate se starim roditeljima ili da se vrate nasilniku. Mislim da je važno da ih podržimo da mogu početi život bez nasilja i da su ekonomski ipak malo zaštićenije. Da samo vratimo još sekundu na ove konkretne stvari. Dakle, osim silovanja, postoji i mnogo drugih oblika spolnog uznemiravanja kojem je izložen velik broj žena. Hoće li one ovim novim paketom mjera možda biti zaštićeni? Nadam se da hoće. Evo, govorili smo o tome da će se drugačije se kvalificirati i spolno uznemiravanje na poslu. Mislim da je to izuzetno važno. Mi smo konačno, za sve treba neko vrijeme, doista razumjeli da ti odnosi moći, takvi neravnopravni, ne mogu se koristiti na način da se onda žene seksualno ucjenjuju. Ima jako puno i novih oblika nasilja vezano uz internet, uz uhođenje. Dakle, jako puno vrsta nasilja o kojima nismo govorili, svakim danom se događaju. Mi nemamo u Hrvatskoj probleme, ne znam, sa genitalnim sakaćenjem kao što postoji u svijetu, ali još uvijek ima negdje i preranih brakova kod naših manjina za žene. Još uvijek ima, naravno, trgovanja ženama. Ima još uvijek eksploatacije žena u smislu seksualne eksploatacije. Ima još uvijek i radne eksploatacije. Mi dobivamo, nama dolaze žene. Evo, upravo sam jučer dobila slučaj žene koja je radila nedaleko Zagreba kao konobarica iz Nigerije, gdje vlasnik, naravno, je prema njoj bio nasilan i upravo je zaprijetio, dao je otkaz da će otići, ne znam, na policiju i poništiti njenu boravišnu dozvolu. Dakle, što je to? Žene, ucijene? Vama se žene javljaju i osobno dolaze naravno na vas. Što vi zapravo radite u takvim situacijama? Pokušavam, budući da 30 godina sam aktivistica i poznajem doista i ženske udruge, poznajem i žene pravnice, koje, poznajem i udruge koje daju različite vrste servisa, i tko god mi se obrati, ako osobno ne mogu pomoći, uvijek dam pravu adresu gdje se može dobiti pomoć, gdje se može dobiti informacija. Ponekad je ženama ključno da dobe informaciju i da shvate da postoji netko koji je voljan ih podržati. Jer ono što smatram, ja u ratu sam radila sa ženama i prvu stvar koju sam naučila, ne pomažemo ženama. Mi samo žene osnažujemo da natrag preuzmu kontrolu nad svojim životom. Ako živite u nasilju, vi nemate kontrolu nad svojim životom. Dakle, vjerujem da ćete na neki način moći pomoći ovoj gospođi iz Nigerije? Naravno. Da ne vjerujem, ja sam već danas nazvala ženu koja je predsjednica sindikata ugostiteljskih radnika i posebno se brine oko konobarica, već sam nazvala nju, već sam nazvala jednu udrugu koja daje podršku. Pokušat ću vidjeti, ukoliko mislim da nitko ne može, ja nisam pravnica, ti ukinuti ugovor, a ona recimo ima boravišnu dozvolu do 5. mjeseca sljedeće godine, do svibnja, da ti netko zaprijeti ko poslodavac da će ti otići na policiju i poništiti ti boravišnu dozvolu i da u 5 dana mora napustiti zemlju. Dakle, što je to nego prijetnje? Prvo se treba vidjeti kakav ima ugovor, vidjeti da li ta žena na kraju krajeva može dobiti negdje drugdje posao kod nekog boljeg poslodavca. Što mislite, ko će za godinu dana biti hrvatski premijer ili premijerka? A ja se nadam da će to biti Sandra Benčić. Vjerujete li da će, da bi Sandra Benčić kao premijerka ili jedna takva lijeva vlada bila puno uspješnija u suzbijanju nasilja nad ženama? Da, sigurno. 100% sam sigurna. Ne da bi bila uspješnija. I možemo i lijevim vladama, u fokusu su žene. To se pokazalo da su žene na listama jednako kao i muškarci po ZIP sustavu. To se vidi prema vrijednostima koje zastupaju te stranke. Sigurno bi bila po tom pitanju, ali i po mnogim drugim pitanjima, bolja vlada. Gospođo Arborić, hvala vam puno na razgovor. Dragi gledatelji, hvala što ste nas gledali. Lijepi pozdrav do sljedećeg tjedna i novog briefinga.